S obzirom da ministarstvo nije smatralo potrebnim obaviti dodatne konzultacije o pojedinim odredbama, uputilo je zakone u Vladu bez ovog prethodnog mišljenja istog dana 22. svibnja. Vlada Republike Hrvatske utvrdila je konačni prijedlog zakona dana 24. svibnja. Dakle, vi ste tražili prethodno mišljenje 22. svibnja i istog dana uputili dopis To kaže on. uputili u Vladu. Ima jedan papir gdje kaže sam tražio prethodno mišljenje, ima ne drugi papir. I treći. Držim da nemamo uopće smjerno uvjeti za raspravu. Gospodine Ronko, izvolite. Slažem se s kolegom Baranovićem da proces ne bi smio stati. Varijante proces do sutra ili do utorka nije nekako vrijeme koje ćemo previše... Ne znamo što napraviti, na što napraviti dalje. Ali uz proces je potrebno poštovati proceduru. Evo, predsjednik kaže jedno, vi kažete drugo, predsjednik Sabora nam šalje dopis, neka predsjednik Sabora nama da osigura da imamo pravnu formulaciju što je ispravno. Idemo uopće nikad. Upravo.